Jedan od vrhunskih fotografa današnjice je i Hubert Dimko. Otvorenje njegove izložbe fotografije iz Istre i Škotske održano je u Opatijskom umjetničkom paviljonu Juraj Šporer u sklopu Bečkoga tjedna, koji se već 6. puta tradicionalno održava u Opatiji. Hvala što ste došli na otvorenje ove zanimljive izložbe fotografija. Izložbe koja u zanimljivu vezu, u zanimljiv kontekst dovodi dva odvojena kraja, Škotsku i Istru. Ja mislim da se puno i našeg kvarnerskog, istarskog krajolika ovdje može prepoznati i da možemo uživati ovim zadivljujućim pejzažima i ostalim prizorima. Fotografija je kao umjetnički medij danas veoma rasprostranjena. Umjetnici pokušavaju na fotografijama uhvatiti trenutak u vremenu. Koliko je fotografija odraz društva u sociološkom smislu i poticaj na neke filozofske rasprave, mogu nam odgovoriti sami umjetnici putem svojih fotografija. Bilo kako bilo, vizualna umjetnost u prvom planu fotografije čini neinterpretativnim, ali ostavljajući mogućnost promatraču za daljnja promišljanja. Izložbu fotografija otvorili su zamjenica gradonačelnika Beča Renate Brauner i opatijski gradonačelnik Ivo Dujmić. Hubert Dimko je inspiraciju za svoje radove crpio iz stare arhitekture i vječne mijene prirode. Anica Macka-Dojder opisala je ciklus fotografija kao sklad promatranja skriven u obliku, u objektivima ovisno o kutu promatranja. Izazov nepromjenjivih geometrijskih oblika, čistih linija i materijala njemu su objekti i motivi fotografske strasti te prilika za predstavljanjem svoje subjektivne estetike. Osim slika stara arhitektura, ovom izložbom predstavlja nam i fenomene prirodnih pojava, koje se stalno i brzo mijenjaju. Nadodala je također kako Dimkove fotografije prikazuju staru arhitekturu i prirode sa svojim svjetlosnim efektima, stvarajući poveznicu između uhvaćenog trenutka i promatrača, a da ga ne ograničava. On ostavlja promatraču dovoljno prostora za vlastitu interpretaciju. Izvrsna izložba vrijedna promišljanja o trenutku, prolaznosti, ljepoti postojanja. Jer što je fotografija nego li ogledalo društva, vremena, stvari i ljudi? Izvanredno sredstvo dokumentiranja, svjedočanstvo vremena i prostora.